Jedan naš brat kaže, pošto sam vozač autobusa i vrlo često nemam uslove da prilikom abdesta operim noge, da li mogu uzimati mjesto preko čarapa? Da. Svakako to je olakšica, kako kod kuće, tako i na putu s tim što, znači, jedan najbitniji uvjet je da bi potirali po čarapama jeste da te čarape obučemo još dok smo pod abdestom. Znači, kad hoćemo krenuti na putovanje, abdestimo i obučemo čarape. Ako putujemo, znači putovanjem duže od 80 km, imamo pravo, a da li ćemo koristiti, je naša stvar, tri dana i tri noći kada abdestimo, kada dođemo do pravilne nogu, da potarimo samo po, uh, po, čarapama. U većini slučajeva ljudi nemaju toliku potrebu, ali ako neko ima potrebu, tri dana i tri noći ima pravo da ne skida čarape i da po njima potiri. Kada je čovjek kod kući, ima pravo dan i noć da potiri po čarapama, prilikom abdesta, znači ne mora skidati čarape, dovoljno je da je mokrim i vlažnim rukama samo potari po nogama i to je dovoljno, ali rekli smo pod uvjetom da je čarape obukao još dok je bio pod abdestom. Drugo pitanje ovog našeg brata, da li mi ispravan namaz klanjajući na sjedištu, sjedištu sjedići, jer je pod prljav i kako ću postupiti ako ne mogu odrijeti pravac kibli? Dva pitanja, čovjek treba da zna šta je tu islamu prljavo, a šta nije prljavo. Tako da, primjer radi, ako se radi o vožnji kamiona ili autobusa, to što su ljudi tuda hodili ili ima zemlje ili pjeska, to nije nečisto. Tako da ćemo staviti neki karton ili neku odjeću ili neki najlon ili stiropol i na tome ćemo i na tome ćemo klanjati tako da čovjek znači, treba da klanja nama stojići kad u pitanju okretanje e, prema kibli danas doista je teško shvatiti da neko vozi kamion da nema internet da nema mobitel da nema neku aplikaciju na osnovu koje može odrediti kiblu ali kad bi prihvatili činjenicu evo čovjek ne zna, onda se čovjek treba potruditi na osnovu na osnovu e, određenih pokazatelja i pomagala koji mu mogu pomoći e, na osnovu izlaska sunca, zalaska sunca, istok zapad gdje se on nalazi generalno mi e, iz Balkana i Europi. jugoistočno se okrećemo, znači bitno je da se čovjek potrudi da pokuša nekoga pitati gdje je ovdje istok aha ovdje istok, okrećem se jugoistočno i tako dalje znači čovjek treba da se potrudi i da odredi gdje je pravac kibli i da tako klanja ako je poduzeo sve što je mogao i klanja makar i pogrešno se okrenu u njegov namazi ako Bog da isprava. Znači treba pokušati, ne pokušati, treba da klanja stojeći, znači ako je u pitanju autobus ljudi kuda su hodili, tu se može klanjati, samo je bitno da čovjek prostrije sebi, da li neku jaknu, da li neki najlon, da li neki karton i može na tome klanjati kada je u pitanju pravac kibli, treba se potruditi da odredi pravac kibli, da li nekoga pitati, da li na osnovu pokazatelja koji smo malo prije spomenuli, treba da pokuša odrediti pravac kibli i da tako klanja. <kled>